Povodom 28. obljetnice razaranja Gospinog svetišta i Vočina i ubojstva 47 njegovih stanovnika održano je tradicionalno hodočašće na kojem su sudjelovali brojni vjernici, rodbina vočinskih žrtava, a po 11. put pridružili su im se i hrvatski branitelji, vojnici i policajci. Program je započeo okupljanjem na Prebendi, mjestu teškog stradanja gdje su se vjernici, predvođeni biskupom Škvorčevićem, zajedno pomolili za duše obijenih. Nakon molitve krenula je pokornička procesija prema župnoj crkvi gdje je služena sveta misa. Monsignor Antun Škvorčević rekao je u propovjedi kako su naši hrvatski branitelji bili u ono doba ne samo međusobno ratni saveznici, nego saveznici u svojoj savjesti i u opredjeljenju za Boga. Pozivam vas i potičem da sebi i drugima govorite: mi u Hrvatskoj, mi hrvatski branitelji, predvodnici smo ne samo nekih ratnih savezništava, nego savezništva s Bogom. Jer smo uvjereni da se samo tim savezništvom s Bogom može postići konačna pobjeda. Iz onoga poniženja koje se neprestano događa kroz našu ranjenost zlom, grijehom i smrću, neka još i taj ponos vaš progovori snažnije u našoj hrvatskoj zemlji. Molimo danas da u Hrvatskoj ne trošimo snage uzalud, ne ulažemo sebe u ono negativno, sitno, maleno, gdje jedni druge preziremo na političkoj, na drugim razinama, ocrnjujemo, ponižavamo i netko misli da se time u Hrvatskoj nešto događa, da se time nešto postiže. Na kraju euharistijskog slavlja biskup Škvorčević je pred likom Gospe Vočinske u ime prisutnih predvodio molitvu Isusovoj majci Mariji za domovinu Hrvatsku. Uz veliki broj vjernika na hodočašću su sudjelovali i brojni državni dužnosnici.